Interesuje me kako će insan vratiti na sudnjem danu nešto što je ukrao iz firme koja nije u privatnom vlasništvu. Čovjek kada ukrade nešto što nije njegovo, on će za to odgovarati, ne mora on to vraćati na sudnjem danu, ali će čovjek odgovarati. Znači, ako čovjek obespravi firmu, bila ona državna ili bila privatna, čovjek će za to odgovarati na sudnjem danu sigurno.